O, kako nam je krasna slastičarnica. Da, jako je lijepa, puna sastojaka za fine kolače. Uredna i čista. Idemo najaviti emisiju. Eto tako, koc. Lijepo vas pozdravljamo, dragi naši mali i veliki gledatelji. Upravo ste vrijeme odličan program okrenuli. Pravi ste gurman, a posebno volite jesti slatko. Vrijeme provedeno s nama bit će vam onda, vjerujte, prekratko, jer danas ste na red došli upravo vi, finih slastica ljubitelji. A iskreno i mi smo došli na svoje, jer slatki zalogaj danas se ne broje. Ukratko, danas miriše sve na... slastice. I to samo za vas. Iz naše slastičarnice, slatki vrtuljak. Ime nam je lijepo, zar ne? Sigurno će privući mnoge. Anđela, mislim da nije dovoljno samo lijepo ime. Trebali bismo znati barem najosnovnije o slasticama. U pravu si. I ispeći za početak bar jedne fine keksiće. Idemo nešto učiniti, vrijeme je. Pa nek prvi radni dan u slastičarnici započne. Anđela, nisam baš neki stručnjak, ali pomoći ću ti napraviti kolač. Govorit ću ti recept. Može. Šta je prvo? Da vidimo. 16 žlica brašna. Dobro. Ajde, broj sa mnom. 1, 2, 3, 3. Petnaest, šestnaest i to je to. I dalje. Sljedeće, 8 žlica kakaa. Tako. Koliko si rekla? 8. To. Da vidimo. Tako. Sljedeće. 16 žlica šećera. 2 vanili šećera. 2 i druga vrećica. Sada stavi malo soli. Ma, dobro. Će ovo biti dovoljno. Biće. Tako. Sada stavi malo cimeta. Evo. 4 jaja. Okej. Sada stavi pola žlice maslaca. Ovo dosta? Da. Bra. Pola žlice. 3 jogurta. Edu. Cijela. Da. Sljedeće. 4 žlice mlijeka. 4 žlice. Okej. Dobro, to su bile 2. Treća. I te valjda dosta. Evo. I ravno u pečeću. Jedan. O, nije tako loše. Jako dobar posao, daj mi pečicu.
Jesi spremna za odbrojavanje? Spremna sam ko ptičica na grani. Idem. I 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Gotov je naš prvi kolač! To! Moramo se zapljeskat sami sebi. Gotovo. Predivno. Tako je divno. Fina miriše. Ovo su naši super vrtuljkovi kolači. I mi smo zadovoljni. Sad ćemo ih prebaciti. Hop, hop. Tako. Ma ko ne bi došao nas u slastičarnicu? Matej i ja danas smo vaši omiljeni slastičari. Bar se nadamo da ćemo to i postati. Recepti i kuharice tu su da nam pomognu. Tanjurići, žličice, zaožedne malo limunadice i šarene slamčice. A sad prelazimo na slastice. Od koje uopće krenuti? Kako većinu spomenuti, a ne izostaviti ni jednu? Da, pa nije lako, ali krenut ćemo od povijesti kolača. Baš se pitam, kako su ljudi došli na ideju da naprave kolač? Sigurno su osjetili veliku potrebu za nečim slatkim. Prijatelju dragi, nisi daleko od istine, a evo kako priča počinje. Ljudi su oduvijek uživali u slasticama koje su u početku bile pripremljene uglavnom od voća ili od meda divljih pčela. Ne znamo kako su divlje pčele bile raspoložene. Nadamo se da nisu nikoga ubole pik, dok ne bi primijetile kako ljudi uzimaju med. Anđela, smijem li jedan čupavac? Pa, moramo sad nešto i za slastičarnicu. Vrijeme je prolazilo i puno se toga promijenilo, ali bez slastica se nije moglo. Konzumiranje slastica počelo se širiti tek u renesansi, točnije u 14. stoljeću u Italiji, pa sve do 16. stoljeća u Europi. A glavni sastojak baš svih slastica je šećer i baš me zanima je li Anđela kupila ovaj šećer u ljekarni. Naravno da nisam, pa kupila sam ga u dućanu. Od slatkih mirisa nešto ti se sigurno pomiješalo u glavi, zar ne? Bez brige, nije, jer šećer proizvoden iz šećerne trske nekad se prodavao samo u ljekarnama kao slatka sol. Bio je to naziv za šećer. Kako si to rekao? Slatka sol? Znam se da danas dođem u dućan i kažem prodavačici: dobar dan, molim vas kilogram slatke soli. Rekli bi ti svi, ova djevojčica slano i slatko voli. Danas ipak više govorimo o slatkome. Matej, idemo složiti jelovnik. Što ćemo našim posjetiteljima ponuditi osim našeg specijaliteta? Molim te, Anđela, prvo stavi na jelovnik najčupavije kolače od svih. Pa onda pišem čupavci. Oni su zbilja većini omiljeni. A prvi su ih napravili Australci. Ove divne, sočne kocke biskvita umočene u tamnu čokoladu u Australiji se zovu Lemington, a ime su dobili prema Lordu Lemingtonu. One čupavac, please. Pa dobro, ali ti želiš goste danas ili ne? Do kraja emisije ostali bismo bez kolača. Znam, ali želja za slatkim je jača. Idemo dalje, što će još biti na jelovniku? Pa, krafna od pekmeza ili čokolade, a zemlja njihova podrijetla je vjerojatno Njemačka, gdje se krafna naziva Berliner. Matej, čujem da nešto pišti, daj molim te pogledaj je li sve ispravno. U redu. Pa čini se u redu. Anđela! Jesi li pojela krafnu? Stvarno? Nastvorenija. U redu. Ok, na jelovniku su za sad čupavci i krafne. Toliko je finih i stranih kolača, a ljubav prema hrvatskim slasticama je ipak najjača. Anđela, molim te, napiši štrukle. A kako ide ona stara, lijepa pjesma? Mamica su štrukle pekli,
Meni nisu nikaj rekli, mamica su štrukle pekli, nama nisu nikaj rekli. Zagorski štrukli su tradicijsko hrvatsko jelo, a potječu iz Zagorja, vole ih svi, jer narod hrvatski zna prepoznati kvalitetu. Puno je naših finih hrvatskih kolača i torti, poput paprenjaka, rapske torte, zatim fritula koje voli južna i sjeverna Hrvatska. No za sad ostajemo na štruklama. Da vidim jelovnik. Istina je, Anđela, ponuda je skromna i možda će neki reći, djeco, bolje zatvorite slastičarnicu, ali slatki vrtuljak se nada i vjeruje da ćete nas upravo vi, dragi gledatelji, svojim posjetima poduprijeti i da će slastičarnica dugo raditi. Pa eto, ukoliko mislite da za nas ima nade, telefonske linije od sad rade. Telefon! Halo, slastičarnica Slatki vrtuljak, izvolite. Primamo li rezervacije? Pa nije neka gužva, ali recite ime. Aha, Gabi i Matej. Može, samo dođite. Dobro, čekamo vas. Anđela, daj pet prijateljice. Sasam se znojio ispod kape, ali bitno da gosti navrate. Dobar dan, je li ovo slastičarnica? Je, naravno, samo izvolite, sjedite, mi ćemo vas poslužiti, sve će jako biti dobro. Samo sjednite. Evo vidite, imamo naš posebni specijalitet, imamo kapne i čupavce i sve, i štrukle i sve. Da, samo hoću nadodati, ja nisam služavka, nego sam ovdje radim svoj posao. A sada se poslužite. Hoćete li sok? Može, limonadu. U redu. Evo, ovo je najveća. Hvala. Tako, sjajno. Pa samo da se poslužite, koji ćete kolač uzeti? Krafnu. U redu. O, izvolite. Hvala. Ovo je s pekmezom. Kako vam se sviđa naša slastičarnica? Pa lijepo, imate fine kolače. Hvala vam. I vin sok. Drago mi je. Što misliš, Mati, kako se našem prvom gostu svidjela slastičarnica? Mislim da mu je bilo super. Za nas ipak ima nade. A sada na red dolaze kraljice. Voćne od čokolade ili vanilije sa šlagom ili makat. Rođendanske svadbene svečane. Kraljice među slasticama. Torte! Torte su se ipak pojavile nešto kasnije, jer njihova izrada ovisila je o kvaliteti brašna i umijeću mlinara. U 18. stoljeću počele su se peći po kućama, i to kao i danas. Povodom blagdana i obiteljskih proslava spomenuli smo već rapsku tortu, koja je, osim što je vrlo ukusna, ima i posebno zanimljivu povijest. Prema predaji prvi put je poslužena papi Aleksandru III. Kada je došao blagosloviti katedralu uznesenja Marijina na otoku Rabu. A od zaborava su je očuvale časne sestre iz samostana Svetog Antona Padovanskog. Posljednji je danas na redu, ali vole ga svi. Riječ je o sladoledu. Okusi razni, jagoda, limun, čokolada i vanilija, a njegova je povijest vrlo zanimljiva. Najraniji dokazi o sladoledu potječu iz Kine, a u početku je u njemu uživalo samo plemstvo. Pitate se zašto? U vrijeme dok nije bilo zamrzivača, sladoled je bio rijetka i skupa poslastica. Matej, koji ti je najdraži sladoled? Pa od jagode i vanilije, a tebi? Pa meni isto najdraži od vanilije. Imamo još jedan podatak zanimljiv. Najprodavaniji sladoled do današnjih dana je od vanilije, a svi su okusi dobri, zar ne? Slažem se, zimski ili ljetni sladoled je desert omiljeni. Čujem li to da se vrata otvaraju? Pa, to je drugi gost! Dobar dan, oprostite, je li ovo najbolja slastičarnica u ovom gradu?
Naravno da je. Samo sjedni. Hvala. Pa, bi li htjela neki sok? Može, limunada. Dobro. U redu. Želite li srednje ili malo? Srednje. U redu. Izvolite. A kako se vi zovete? Ja se zovem Gabriela. A imate jako, jako lijepo ime. Bi li htjeli možda nešto pojesti, na primjer krafne, čupavce, štruke ili naš posebni specijalitet? Htjela bi pojesti jednu krafnu. U redu, može, naravno. Ja mislim da su jako ukusne na izgled. Pa ja isto to mislim. U tom slučaju ste u pravu. Izvolite. Kako vam se sviđa limunada, ima li dovoljno šećera? Ja. Limunada je super. A krafna? Nemam riječi. A recite, kako vam se sviđa u našoj slastičarnici? Nikad nisam bila u zabavnijoj slastičarnici. Stvarno, što vam se točno sviđa? Pa sviđaju mi se vaši kolači, kako ih spravljate tako ukusne. Aha, pa to mi baš drago. I meni je drago čuti. A što mislite, postoji li još neki proizvod koji bi mi mogli napraviti, na primjer? Pa mogli bi napraviti kiflice, na primjer, ili palačinke. Da, to bi jako dobra ideja. Bili bi ponekad nama još htjeli doći, pa da vam mi tako posljedno napravimo baš dostavu za vas, palačinke, mafine i tako sve. Imamo palačinke sa dva okusa. Jedan je od nugata, a drugi od čokolade. Vaš izbor. Ja ću dovesti jedan puta prijatelje svoje, pa će oni probati vaše kolače. Sigurno će ih se svidjeti. Da, mislim i ja da. Da. Pa baš se mi nadamo. A imat ćemo i limunade za njih ako ih baš odlučite dovesti. Hvala vam puno. Hvala vam puno na svemu. Doviđenja. Hvala vam što ste došli. Doviđenja. Doviđenja. Pa pa. Anđela, pa naša slastičarnica je doživjela procvat. Pa je! Je! Petica! Bravo! Evo! O da da, kako ide pjesma, naša slastičarnica doživjela je pravi procvat, lijepo nam je, svi govore da je hrana ukusna, da! Da! Eto i dragi naši, riječ po riječ, kolač po kolač, uspjeli smo se nekako snaći i kao slastičari, više ili manje uspješni. Ma najbitnije da su gosti zadovoljni i odmah smo zadovoljni i mi. Dragi mali i veliki gledatelji, ako imate dobru ideju, neka vas ništa ne obeshrabi. Slastičarnica Slatki vrtuljak ovoga je vikenda otvorena samo za vas. Ali sljedeći tjedan gledajte nas. Uskoro je proljeće, mislim da nam je došlo vrijeme za vježbanje. Sportske aktivnosti bit će tema sljedeće emisije. Poslije jela nije preporučljivo trčati ruku pod ruku i vrijeme je da očetamo. Jesi li dobila tringl? 3 kune, a ti? Isto. A dobro, sjedit ćemo za strojeve. Može, jako dobro. O, dobar dan! A, ja sam se ponovno vratila. Bili su mi tako fini vaši kolači, pa sam opet došla. Dajte, samo navalite! Ja. Idemo. U štruku. Ali prvo moramo pozdraviti gledatelje. Pa, pa! Bok! Bok! Navali, narode! Ovo je babako, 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 ovo je babako,